Ovo je za sve one koji su imali neugodna iskustva na savjetovanju o prehrani. Jako mi je žao kada čujem kako je osoba koja vas je savjetovala iskritizirala jer se niste mogli pridržavati danih savjeta ili propisanog plana prehrane. Fokus je bio usmjeren samo na plan prehrane i standardizirane smjernice, a ne na vaše stvarne potrebe. Određene kritike su samo pogoršale situaciju i dovele su vas do osjećaja krivnje i srama. Želim vam reći da mi je jako žao da ste to doživjeli i da savjetovanje o prehrani ne mora biti takvo. Iskustvo s nutricionistom može biti pozitivno i podržavajuće. Ako se niste uspjeli pridržavati planova prehrane i programa za mršavljenje, to ne govori ništa loše o vama. Mnogim osobama je to teško, a nekima je čak i neizvedivo, osobito ako su već prošli razne programe za mršavljenje koji dovode do narušenog odnosa prema hrani. Na primjer, neke osobe su zaglavile u začaranom krugu prejedanja i krivnje